ognjište gdje sam rastao. Lagano u timu nestaje, samo tuga srcu ostaje. Oca sam izgubio, braca dugo nisam vidio. Moj život je šta sam Bogu kriv, nisam kriv samo što sam živ. Moj život je šta sam Bogu kriv, nisam kriv samo što sam živ. Vlasenički novinar Vuk Kovačević je na poleđini knjige napisao da je Sašo Burlica jedan od najistaknutijih bosansko-hercegovačkih novinara 80. godina proteklog stoljeća, koji je u ovoj knjizi sabrao mali dio svog stvaralačkog opusa dugo gotovo pola stoljeća. Sašine priče, piše Kovačević, oslikavaju duh i dah one nekadašnje Bosne u kojoj smo svi bili srećni i zadovoljni i kojom smo se svi ponosili. Dame i gospodo, dragi moji Vlasenčani, ja se danas po prvi put u posljednjih 20 i kusur godina osjećam kao kod svoje kuće i nadam se da ćete me oprostiti na tremi i na jednoj vrsti emotivnosti. Nažalost, one Vlasenice o kojoj Saša piše definitivno više nema, polako i sigurno odumire. Ostalo je samo njeno ime i sjećanje nas koji smo već u poodmaklim godinama. Međutim, sjećanja blijede, ljudi polako odlaze, sada se pišu neke nove istorije, izvrću činjenice. Upravo zbog toga Sašina knjiga ima zaista nemjerljiv značaj i danas, ali mislim da će ta njena vrijednost biti daleko veća u budućnosti. Ja toliko, hvala vama na pažnju. Ovo čemu smo svjedoci danas u Tuzli nije se dogodilo nikad, nigdje u Bosni i Hercegovini. Ja sam siguran da vi to osjetite, da u ovoj sali osjetite taj fluid dobrote, fluid bliskosti, fluid onoga što smo dužni prema svojoj prošlosti. Postoje događaj, postoje ljudi, postoje djela iznad kojih postoji ta dimenzija više. I ovdje smo svjedoci toga. Znate kome se obraća Saša Burlica sa ovom knjigom? Obraća se svim našim uspomenama koje su ostale rasute po našim individualnim sjećanjima. Bez ove knjige, bez ovog objedinjavanja tog emotivnog prostora Vlasenice, mi to ne bismo mogli tako ugledati. Mogli ste svako od vas nositi tu priču sa sobom, ali sada i vi i generacije koje će se rađati će imati vlasenički uspomenar da se imaju gdje suočiti sa onim najblistavijim stranicama vlaseničke povijesti. I ne samo da se ovo tiče Vlasenice. Ovo se tiče svih naših izgubljenih zavičaja. Mnogi su ljudi ostajali bez zavičaja na svim stranama i svih naroda. I svi ti izgubljeni zavičaju putuju sa njihovim tugama, sa njihovim jutrima u kojima se sjete svojih avlija, čaršija, drugova, događaja toga čega više nema, a živi samo kod njih. E sad zamislite, kad se to objedini u jedan ovakav projekat, onda to biva lijek i nada i za sve ljude iz Vlasenice, ali i za sve druge ljude koji sa sobom nose svoje izgubljene zavičaje. Zahvalni će biti svi oni koji će sintagma izgubljeni zavičaj i knjiga izgubljeni zavičaj potaknuti da na sličan način se naša budućnost susretne sa našom prošlošću, kako bismo iz te blistave prošlosti o kojoj piše Saša Burlica gradili budućnost koja mora biti bolja od sadašnjosti. Hvala.
Zamolit ću gospodina Mišića da nam se obrati. Izvolite. Čovjek naprosto izgubio osjećaj kad ga zapahne ova scena, ovaj ambijent ovdje u kojem smo, ovoliko ljudi povodom jedne knjige, a bio sam, ne lažem, na mnogo promocija, odavno nisam vidio. I to ima svoje razloge, nije nikako slučajno. Hoću da kažem, vi koji ste došli, možda je ovaj naslov mogao biti, kako to Hamo Brko kaže, i ukradeni zavičaj. Ne samo izgubljeni, nisu mi njega nekako izgubili. Prije, možda tačnije će biti da je on ukraden. Niti smo mi svoje zavičaje napuštili, eto, tek tako, otišli smo trbuhom za kruhom. Nije tako. I Hamo Brko u priči, u svojoj životnoj ispovijesti, ti to eksplicitno kaže. I na kraju smo opet na početku. Vlastenička Raja i Saša Burlica. Saša, izvolite. Hvala vam mnogo. Hvala vam što ste došli. Vidim da je dosta ljudi iz Vlasenice. Vidim da je priličan broj ljudi iz Tuzle. Moj zavičaj je i vaš zavičaj. Ako to više nije vaš zavičaj, onda ne može biti ni moj zavičaj. Dakle, nadam se da ste shvatili šta sam htio reći ovom porukom. Znači, ako nešto više ne pripada vama, ako vam je neko uzeo, oduzeo, istjerao vas, ukrao vam, svejedno kako, onda se ja tako osjećam. Mogao sam ostati tu, nisam htio, jer ono što ne pripada vama ne može pripadati ni meni, jer ste i vi i ja gradili i pravili taj zavičaj, onakav po našoj mjeri. Po našoj mjeri, živeći u njemu onako kako smo živjeli u ta vremena, a to su bila po meni nezaboravna ili nezaboravljena vremena. Dakle, da sretim Kiru negdje u Sokaku, da odem Idi na piće u Panoramu, da vidim mnoge ljude koje sam pomenuo u toj knjizi i koji su ostavili na mene jedan, rekao bi, jedan pečat koji sam prenio ovdje u ovu knjigu. Yeah.